Rijetko je što ovaj tjedan toliko odjeknulo kao snimka zagrebačkog gradonačelnika kako igra košarku. Tomaševićevi promašaji su postali viralni, postali su inspiracija za mnoge mimove, jedan od kojih je autoironično podijelio i on sam. A šalu na vlastiti račun kod hrvatskih političara do sad nismo često viđali. Javio se i Anto Đapić koji kaže da je on za Tomaševića LeBron James. Nas je pak zanimalo utječu li uspjesi i neuspjesi na sportskim terenima na one političke. Slučaj košarka i Borko Brunović. Pokušaj prvi, drugi, treći, četvrti i napokon peti, nažalost, nije išlo. Loš dan, hladna ruka ili manjak talenta, teško je reći, ali košarkaški izlet zagrebačkog gradonačelnika postao je viralni hit. Možda ne leti kao Jordan, ali o Tomaševiću svi pričaju. Fenomenalan, odličan, predobar. Naš gradonačelnik je sportaš kakvog nisam vidio već dugo godina. Iskreno, za NBA. Nije se baš proslavio? Nije baš. Kako vam se čini, je li bolje gradonačelnik igra košarku ili vodi Zagreb? Segway. Jel smijem reći slobodno? Slobodno. Pa ne znam, evo, iskreno. Teško pitanje. Teško pitanje. Welcome to the Space Jam. Nekad davno na terenima je žario i palio bivši gradonačelnik Osijeka Anto Đapić. Danas više nije sklon oblačenju preuskih dresova, ali košarku i dalje prati. Gledao je i Tomaševića, kojeg je na društvenim mrežama podbio da je za njega LeBron James. Ja mislim da je gradonačelnik pokazao Zagreba hrabrost, da je, znajući da nema baš neku vještinu košarkašku, pokušavao pogoditi koš, ali mislim da to kada političari u promidžbene svrhe pokušavaju zarolat neki sport, mislim da to samo po sebi nije negativno. Na sličnom je tragu i marketinški stručnjak Božo Skoko. Bez obzira što se Tomašević nije proslavio, nije to nužno loša stvar, pogotovo za političara njegovog profila. Vrlo rijetko ga vidimo nasmješenog, vrlo rijetko ga vidimo neformalnog. Onda kada ga vidimo na košarkaškom igralištu, sigurno to privlači pozornost. Je li mu taj onda video plus ili minus, bez obzira kako odigrao poprilično loše? Ispao je loš košarkaš, ali mislim da je dobio taj jedan plus upravo zbog toga što je bio u nekakvoj neformalnoj situaciji. Vrijeme je za šut našega premijera i skoro. Da pogoditi koš nije mačiji kašalj, pokazao je i premijer koji inače slovi za poprilično solidno košarkaša. Obarao je Plenković i ruke, igrao čak i ping pong. Predsjednik sabora skloni je pak nogometu, no na kraju nitko ne pamti njihovu tehniku, već pokazivanje ljudske strane. Nije dakle nužno da političari znaju baratati loptom kao profesionalni sportaši, već da se znaju zabaviti i našaliti na vlastiti račun. Čak i kad lopta ne želi u koš. Tomašević je nakon brojnih mimova na svoj račun i sam objavio jedan u kojem sprda sam sebe. Čini se naučio je nešto od političara koji su bili otvoreni pred kamerom. Kada premotamo film i vidimo zadnjih 20 godina, svi oni političari koji su mudro otkrivali nekakvu tu svoju privatnu sferu, dobivali su na popularnosti. Oni koji su igrali samo ulogu političara i sve ostalo skrivali, jednostavno su ostali zakinuti za taj vid popularnosti. 17 godina od legendarne fotografije Anto Đapić nije, kaže, požalio. Bilo je za frekancije i šale, međutim ja sam to i shvatio kao na takav način, nije mi to ni smetalo, ako su neki počesti ljudi probali se nasmijati, ne znam, fizičkom izgledu, ali to više govori o njima nego o meni. Ovi zagrebački dečki ponovno su za potrebe snimanja pogledali video gradonačelnika košarkaša. Neće mu naštetiti. Pričat će se o tome kao što mi sad pričamo o tome, tako da to će se, ono, nekada na to je poanta da se širi i to je to. Ja mislim da je poanta tog da se oni kao približe ljudima, kao da se čini više ljudski, da su kao ko mi. Ljudi dakle vole političare s vrlinama i manama. U susjednoj Srbiji čak i predsjednika Vučića koji ni djeci ne dozvoljava da zabiju koš. Zalijepiti bananu dječaku ipak je rijetko sulud potez.